Uspješna zaštita i očuvanje kulturne baštine, u ovom slučaju mi govorimo o Splitu 3, je najuspješnija ukoliko su svi dionici uključeni. Do sada imamo pozitivne primjere suradnje civilnih udruga sa stručnom javnosti. Primjer su inicijative Motel Trogir i druge inicijative koje su pokrenule zaštitne radove na kulturnim dobrima. U zaštiti moderne i suvremene arhitekture pažnja se posvećuje i valoriziraju se društveni procesi koji su uzrokovali i utjecali na sam razvoj i na ideju. Štiti se ideja, štiti se autentičnost i kontekst u kojemu je arhitektura nastala. I u gradu Zagrebu imamo već i desetak urbanističkih zona trenutno zaštićenih, izgrađenih u 20. stoljeću. Iz ovog razdoblja nakon Drugog svjetskog rata tu se mogu izdvojiti Pionirski grad, Studentski dom Stjepan Radić i Pupinovo naselje. Dok bi recimo primjer za ovaj tip urbanističkog kompleksa stambenog iz 60-ih bio sjajan primjer zaštite londonskih naselja Holyfield i Barbican, koji su na isti način kao urbanističke zone zaštićeni. I ukoliko se izmijene osnovna spomenička svojstva kulturnog dobra, dakle govorimo ukoliko je ili zona ili pojedinačni objekt proglašen kulturnim dobrom i upisan u registar kulturne baštine Republike Hrvatske. Ukoliko dođe do izmjene spomeničkih vrijednosti, gubimo spomenička svojstva i sama zaštita gubi smisao. Ukoliko bi došlo do interpolacija, u ovom slučaju do izgradnje javnih površina naselja, osim što bi izgubili spomenička svojstva, veća šteta bi bila i degradacija stambenog prostora i kvalitete života stanara. Optimalno rješenje zaštite naselja Splita 3 bilo bi u formi rješenja zaštite urbanističke cjeline, budući da je to sloj koji u ovom slučaju i štitimo.